Došao sam miru da me učiš. Soba je prepuna tako dragih stvari. Hrast i knjiga ko duša i um. Sat i svijećnjak. Spužba, kocka i sehara. Sve mirom miruje osim srca, što bije i bije. U velikom drugom nekom srcu, srcu vaseljene. Sve je zapravo muzika sama. Izlišna postaje moć govora, sve počinje i svršava šutnjom iz koje će kroz trpnju liti sjaj čiste blagosti. Ničeg inače dobrog među mirnim stvarima, jer napolju gladan je svijet i ljudske su oči bunari prastari, prazno, žeđ i tama. Zar je to zbilja moguće? Putevima tako različitim istom se cilju bližimo. Preduboka je zamisao tvorca. Da bih shvatio taj svijet, iznova bih morao stalno i stalno živjeti ljubav. Smanje bi zlojeda straha i žestine potom pod zvijezdom kročio, trpnju ko mlijeko majčino kušajući. Komad se neba kroz prozor vidi i žene neke dole sasvim nadrealne eno rublje razastiru. U sobi odasvud maslačak cvate. Djevojčice naše obrašca nadimaju. U krunice se dah dječji sasipa i cvjetno perje zrakom lebdi. Prah i pelud lice nam mije i prepuna je soba snijega i topline. O, hoću li išta naučiti iz svega? Sada je, evo, mirno moje srce, ali ko će umjesto mene iz ove sobe izići i čije će oči k nebu se podići? U čijoj će to duši iz starih knjiga glas da zvoni? O Bože, pun neka je svjetla Ibrahimov grob.